Galerija Aluminij otvorila je vrata još jednoj izložbi. Temeljna organizacija HDZ-a Bosne i Hercegovine, Avenija Jugozapad Mostar, organizirala je humanitarnu izložbu 17 fotografija. Na izložbi su prikazani radovi polaznika tečaja koje je proteklih nekoliko tjedana vodio fotograf Ivan Kelava. Galerija Aluminij njeguje isključivo visoku akademsku umjetnost, ali s vremena na vrijeme ustupi prostor za ovakva zbivanja koja imaju humanitarni predznak, odnosno koja imaju taj karakter gdje se može pomoći nekome ili nekoj instituciji koja pomaže potrebitima. Takav je slučaj večeras. Fotografija postaje jedan od hobija među mladima u Mostaru. Tako su mladi HDZ-a došli na ideju humanitarne akcije povodom uskrsnih blagdana. Što smo posebno ponosni jeste što ova tečaj, znači osnove fotografiranja, objedinjuje tri komponente, a to je znači obrazovni karakter, umjetničku crtu te humanitarnu stvar. Kroz 5 tjedana polaznici su poslali preko 400 fotografija. Imali su izbor zadanih i slobodnih tema koje su mogli odabrati. Fotograf i voditelj tečaja Ivan Kelava kazao je kako je zadovoljan njihovim radom. Istaknuo je i kako su polaznici fotografirali s velikom ljubavi, što ga se najviše dojmilo. Tako da evo, ja se nadam da će biti posjetitelji zadovoljni i svakako odabrati neku jeli za sebe, jer napomenut ćemo da je izložba humanitarnog karaktera i sljedeća aukcija kojom ćemo jeli prihod preusmjeriti potrebnima. Fotografija kao moćan medij izražavanja i komunikacije nudi beskonačnu raznolikost percepcije, tumačenja i izvršenja. Franjo Bošnjak predstavio je fotografiju stare gimnazije na Španjolskom trgu u Mostaru. Prije 4 godine počeo se baviti fotografijom iz hobija, ali sada navodi kako nikada ne želi prestati. Fotografija Mostara koja je tu izložena je dio jedne kolekcije fotografija Mostara koja mi je početkom ove godine pala na pamet kako bi u želji da prikažem Mostar u nekom posebnom svjetlu. Budući da Mostar postaje sve veća turistička atrakcija i zona. Fotografija uzima trenutak izvan vremena. Mijenjaju život tako da drži još uvijek. Nikol Soldo Miletić kaže kako je od uvijek vuče ljubav za fotografijom. Njena fotografija Pogled na Mostar nastala je spontano. Inspiraciju pronalazi u prirodi i u ekspresiji ljudskog lica. Volim fotografirati ljude, ono doslovno što mi dođe. Kako ispadne u tom trenutku, većinom je spontano. I eto tako, namjeravam se svakako baviti i dalje i usavršavati svoje znanje jeli, kroz tuđa iskustva i svoje. Izložba je otvorena u galeriji Aluminij do 1. travnja. Humanitarna aukcija održati će se 4. travnja u restoranu Didaktik. Sva sredstva od prodanih fotografija namijenjena su udruzi Minoris. Početna cijena fotografija iznosi 50 konvertibilnih maraka.